Kosinjska dolina, dio Like koji bi dugoročnim planom zajedno sa svim selima i zaseocima trebao biti potopljen na dnu velikog jezera, otkriva tajne zbog kojih ovaj kraj za cijelu Hrvatsku postaje neprocjenjiv. Pa ta prijetnja hidroelektrane koja kao Damoklov mač visi iznad Kosinja već desetljećima je zaustavila ne samo razvoj Kosinja, nego i opstanak Kosinja na onaj način kako je Kosinj živio prije 30, 40, 50, 60 godina. Najveća stvar koja je učinila da se Kosinj ne razvije je doista ta nesretna hidroelektrana, taj projekt zbog kojega se u Kosinju ništa nije smjelo raditi, a ovdje je puno kulturne baštine, puno prirodne baštine, puno toga što zavređuje da se na jedan poseban način tretira i da se dalje razvija, da se predstavlja kao hrvatsko kulturno blago, a ne da se razmišlja kako da se ovaj kraj uništi, potopi, da ga se dovede do ništice. Nažalost, je taj projekt proglašen državnim strateškim interesom. Nesaglediva bi to šteta bila potapanjem u stvari Gornjeg Kosinja i Mlakve. Po tim planovima, znači ovdje bi jedino toranj, gore vrh i križ bi virio van iz vode. Ovo bi sve bilo pod vodom. Malobrojna, gotovo zaboravljena zajednica u dolini među planinskim vrhovima nastoji svima nama skrenuti pozornost na bogatu povijest i važnost upravo ove doline za nacionalni identitet ponosnog naroda kakav smo danas. Veliki dio hrvatske kulture i baštine je ovdje. Tu je jako bila prisutna glagoljica, tu je 40-ak neistraženih arheoloških lokaliteta, preko 20 njih ide pod vodu i zadatak je osvijestiti javnost na taj problem i natjerati investitora da obavi potrebne istraživanje. Kroz moje doktorsko istraživanje utvrđeno je i potvrđeno da je gospodin Ambroz Kacitić bio naš prvi hrvatski tiskar. On je otisnuo našu prvu hrvatsku glagolsku tiskanu knjigu, Misalo po zakonu Rimskog dvora, što smo izvan svake sumnje utvrdili u nedavnom istraživanju. Bio je pripadnik Pavlina i zato smo mu ovdje postavili spomenik. Znači on je radio u Kosinjskoj tiskari, a ta Kosinjska tiskara nalazila se opet u Kosinjskoj dolini, ali u Gornjem Kosinju na lokaciji grada Kosinja, danas prostor Kosinjskog Vlakovca. Ambroz Kacitić je rođen u srednjovjekovnom selu Dubovik, to je danas zaselak Vukelići u Donjem Kosinju, znači od ovog prostora gdje smo sada par kilometara prema Kosinjskom mostu. I tamo smo uz jedno raspelo isto mu stavili spomen ploču gdje smo donijeli onu njegovu svima znanu maksimu: još vas molim, gospodo redovnici i đakoni, da se spomenete na priču ovu, da je knjigama teško prići i ko knjige poštuje, da će u knjigama biti poštovan. To je svakako jedan od najistaknutijih ličnosti naših srednjovjekovlja i ovo je najmanje što smo za njega mogli napraviti. Izrada biste i spomen ploče povjerena je poznatom akademskom kiparu Slavenu Miličeviću, koji za lik Ambroza nije imao povijesni predložak. Sa podacima koje sam imao, ja sam nastojao napraviti jedan lik koji nije zabilježen vizualno u povijesti, sa svim svojim karizmatičnim vrijednostima. Recimo da je bio Pavlin, pa on ima tu Pavlinsku odoru, to su jedne zadane stvari koje sam morao ispoštivati. I pošto je to, on drži u ruci taj kosinjski misal, on je njega zapravo zagrlio, ukazuje jednim prstom da je to prva knjiga. I ja sam nastojao tu unijeti tu njegovu duhovnost, taj jedan njegov intelektualni stav i nadam se da sam donekle tu likovnost uspio unijeti u to sve. Koliko je ovo važno za ovaj kraj pokazalo je mnoštvo okupljenih kakvo Kosinj nije vidio već desetljećima. Pa po mojoj procjeni ovdje je 1500 do 2000 ljudi. Oni su došli iz cijele Hrvatske i stvarno sam im zahvalan što su shvatili značaj samog događaja pa su se eto potrudili doći. Ovdje je biskup Gospić-Kosenjski, monsignor Marko Medo, ili biskup je pokrovitelj projekta. On je otvorio bistu prvom hrvatskom tiskaru. 22. veljače 1483. godine prema relevantnim povjesničarima u Kosinju je otisnut prvi hrvatski tiskani misal glagoljicom
o rimskom obredu poznati kao protisak. Ovo je događaj od izuzetne važnosti za Kosinj, ali ja bih rekao da je događaj prelazi granice kosinjske mikroregije i da je izuzetno važan i za Liku, a da ima i nacionalno značenje, jer ipak nemamo 10 prvih tiskara, imamo jednoga i taj čovjek je doista rođen u Kosinju, bio je u ovom samostanu koji je na ovome mjestu, u ovom prekrasnom prostoru se nalazio prije 500 godina i to je nešto što doista ima veliku važnost. Ja se nadam da je ovo jedna točka gdje će se Kosinj puno bolje, puno kvalitetnije i primjerenije predstavljati u hrvatskoj javnosti, da zadobije ono mjesto koje mu po svemu i pripada. Bista i tiskara samo su crtice koje strše iznad površine bogate prošlosti, nedovoljno istražene naše tisućljetne povijesti. Ovo je pisani kamen, nastao u 1. stoljeću naše ere. Rimska uprava je ovim natpisom uredila granicu između dva ilirska plemena i jednom plemenu je dozvolila pristup do žive vode, današnjeg vrela Begovača, gdje su oni napajali svoju stoku. Mi u Lici osim kamena imamo i drvo. Ovdje smo sada kod jele koju zovemo jela car. Dakle, to je jedno od najstarijih drva ili jela preživjelih u Europi. Trenutni njezin promjer je oko 5,9 metara. Visina je 42-43 metra. Bila je navodno preko 50, ali je grom odlomio taj gornji dio. Ovo je jedna od najvećih jela u Europi. Definitivno, prema našim saznanjima, evo, preživjela je možda i 1000 godina. Nadamo se da vrijednu kulturno-povijesnu baštinu koju čuvaju ove ravnice neće na idućih 1000 godina prekriti duboko i mračno jezero zaborava.